Nećeš promijeniti život dok ne promijeniš ono što svakodnevno radiš. Tvoj uspjeh skriva se u tvojim navikama. Iskoristi svaku priliku koja ti se pruži, jer se neke stvari događaju samo jednom. Ne možeš svom životu dodati više dana, ali možeš dodati više života svojim danima. Pomaži drugima i želi im uspjeh. Njihov uspjeh ne umanjuje tvoj. Biti zauzet, osjećati stres ili radost, sve su to naši izbori. Što ćeš ti odabrati? Uvijek budi zahvalan na onome što imaš, dok radiš za ono što želiš. Savladaš li samokontrolu, moći ćeš postići bilo što. Uvijek postoji nešto zbog čega možemo biti zahvalni. Danas ću prestati brinuti o stvarima koje ne mogu promijeniti. Tajna uspjeha je jednostavna. Samo krenite. Život nije na daljinskom. Ustani i mijenjaj ga sam. Pritisni sebe da ideš naprijed, jer nitko drugi to neće učiniti umjesto tebe. Prava snaga se gradi kada prolaziš kroz izazove, a ne kroz lagane trenutke. Vrijeme je da se usmjeriš na vlastiti napredak i prestaneš si postavljati ograničenja. Ponekad morate biti heroji sami sebi. Nemoguće postoji samo u mislima. Ako se umoriš, nauči se odmoriti, ne odustajati. Ako želiš započeti novo poglavlje u životu, ne čekaj da se samo od sebe dogodi. Uzmi stvar u svoje ruke. Ono što nas ne uništi, to nas jača. Kada te život financijski blagoslovi, ne povećavaj samo svoj standard života, nego povećaj i svoj standard davanja. Kada ti netko kaže da te cijeni, to je jedan od najjednostavnijih, a opet najljepših osjećaja koji možeš doživjeti.